Što je psihološka antropologija? Psihološka antropologija je područje istraživanja koje integrira pojmove o društvu i ljudskom ponašanju. Ovo interdisciplinarno područje istražuje uzajamno djelovanje kulturne strukture i individualne psihologije. Postoje dvije široke škole psihološke antropologije. Jedan naglašava utjecaj individualne psihologije na formiranje kultura, a drugi se fokusira na to kako kulturne vrijednosti i pravila oblikuju individualno ponašanje, pa čak i mentalnu bolest. Psihološka antropologija oženi dvije discipline antropologije i psihologije i ispituje interakciju između kulture i individualnih obrazaca misli i emocija. I antropologija i psihologija bave se proučavanjem ljudskog ponašanja, iako se razlikuju u pristupu. Antropolozi analiziraju ljudsko ponašanje sa sociokulturnog stajališta, dok se psiholozi usredotočuju na utjecaj ljudskog mozga na individualno ponašanje. Interakcija između društva i osobnosti, ljudskog razvoja, duševne bolesti i drugih ključnih psiholoških koncepata su neke od glavnih briga psihološke antropologije. Postoje dvije glavne škole mišljenja u psihološkoj antropologiji. Pojedinačna ljudska psiha vidi kao silu koja oblikuje društvo i kulturne vrijednosti. Drugi promatra ljudsku psihologiju i sociološke perspektive, postavljajući tu kulturu ili ljudska bića kao skupinu, tumačeći ljudsko iskustvo i oblikujući individualnu osobnost. Stručnjaci koji vjeruju u snagu ljudske psihe u oblikovanju kulturnih vrijednosti i pravila ističu da su sve kulture sastavljene od pojedinaca. Oni vjeruju da ljudski mozak oblikuje način na koji grupe ljudi komuniciraju sa svojim okruženjem, obiteljima, susjedima i društvom u cijelini. Određeni obrazci ponašanja ljudi uobičajeni su u mnogim kulturama i stoga utječu na formiranje tih kultura. Neki stručnjaci s druge strane osjećaju da svaka kultura ima svoju osobnost. Oni vjeruju da kulturne ideje i očekivanja o ponašanju oblikuju individualno ponašanje. Kulturni pojmovi o mjestu ljudskog bića u svijetu, životu i smrti i višoj moći su integralno povezani s pojedinačnim mentalnim stanjima i mentalnim procesima. Osim toga jezik određene kulture može oblikovati i način na koji pojedinci doživljavaju svijet. Prema nekim stručnjacima, kultura može čak oblikovati duševne bolesti. Na primjer, neki ljudi u Aziji vjeruju da imaju poremećaj poznat kao koro, svojevrsno mentalno stanje. Ljudi koji pate od koro zamišljaju da se njihove genitalije povlače u svoje tijelo i da mogu umrijeti od te bolesti žene koje doživljavaju koro vjeruju da se njihove grudi povlače u svoja tijela. Ovo stanje se smatra oblikom napada panike s nekim jedinstvenim seksualnim idiosinkrazijama.